Evo od ovih zadnjih riječi Evanđelja, tko ima uši, neka čuje, a svi mi imamo uši, možda netko slabije čuje, neko bolje, možda netko i aparatić nosa kako bi popravio svoj sluh. Nisu uši samo ovaj organ, nego su uši u ovom Evanđelju kada Isus govori nešto puno značajnije, puno važnije. Govori Isus jedno od prispodoba, mnoge su prispodobe zapisane, priče, prispodobe, usporedbe, alegorije, kako god da to nazovemo, jer na taj način iz svakodnevnog života, događanja, Isus je htio kroz to iskustvo koje su ljudi imali prikazati im, prenijeti im onu bitnu, duhovnu poruku, nadnaravnu poruku. I nisu uvijek ljudi razumijevali Isusove prispodobe, tako su i učenici pitali Isusa kada su se vratili u kuću, a što znači ta prispodoba, što si htio s tim kazati? Onda mi je Isus tumačio. Pa evo, upravo i ovu prispodobu Isus je svojim učenicima protumačio, tako da se mi ne moramo mučiti, dovijati, naslutiti što je Isus htio reći. Isus je jasno kazao što je s ovim htio kazati. A to je, sijač je Bog. Sjeme je riječ Božja. Evo ovdje gdje ja stojim, pa ispod na ambonu ima oslikano upravo to, ruka sije sjeme. Dakle, Bog je taj sijač koji sije svoju riječ. A ovaj svijet je jedna njiva, jest onaj prostor na koji se ta riječ sije. Ne mislimo samo svijet kao takav, nego ljudi kao takvi, ljudska srca, ljudske duše, ljudske svijesti u koje Bog želi posijati svoje sjeme, sjeme svoje riječi. I u današnjem evanđelju imamo četiri područja na koja pada ta riječ, četiri kategorije tla, možemo tako kazati. To možemo primijeniti i na četiri kategorije ljudi, jednostavno, vrste ljudi. Pa jedno sjeme, veli Isusu, prispodobi pade tamo na put, dođoše ptice, pozobaše, odnješe. E to je u tumačenju prispodobe, veli Isus, đavao dođe, pa evo posijano je, ali on to pokupi i nema mogućnosti, šanse, prilike da to sjeme riječi Božje koje je bačeno na tlo proklija, jer je već i prije nego je došlo do procesa klijanja, do toga da bi ta riječ zaživjela, uklonjena iz svijesti, života i srca ljudi. Onda jedno pade tamo gdje je bilo malo zemlje i kamenito tlo i brzo se iznikni, ali brzo se osuši jer nije bilo duboke zemlje da bi se pustio duboki korijen. I veli Isus u tumačenju, da, to su oni koji se oduševe, povjeruju, evo, želio bih živjeti tu riječ, ali brzo ohlade, brzo splasnu. Onda nastavlja Isus kako je ona treća vrsta i uspoređuje to, pade gdje trnje izraste, a trnje je bilo jače, uguši i tako da nije imalo šanse izrasti i rod donijeti ono zrno bačeno. I Isus tumači to, to su oni koje brige ovoga svijeta i brige njihova života uguše. Željeli bi biti vjernici, željeli bi živjeti po Božjoj riječi, ali situacije su takve da oni se prilagođavaju situacijama, okolnostima životnim koji ih guše, guše i uguše onaj zanos i ono sjeme koje je proklijalo. Tek ova četvrta kategorija jest gdje zrno ili zrnje pada na plodno tlo, na ono tlo koje je u stanju iznijeti rod, donijeti plod. E to su oni, tumači nam Isus, koji svim svojim srcem, svim svojim bićem
prihvaćaju riječ Božju, po njoj žive, od nje žive, u njoj i s njom žive i oni rod donose. Kao što ni jedan klas ne donosi jednak rod, netko ima koje je zrno manje, neko ima koje je zrno više, negdje su sitnija, negdje krupnija zrna, ali gospodar ne broji zrnja. On sabire ljetinu, on ukupno vidi koliko je urod koji je prispio. Evo, ta klasja koja donose rod je svako od nas. Gledajte, mi nismo jednaki, nismo isti. I nemojmo biti ljubomorni, nemojmo biti ljuti ni na sebe ni na druge ako je netko bolji od nas, ako je netko svetiji od nas, ako netko više moli od nas, ako netko više dobra čini od nas, ako je netko u vjeri uznapredovao više od nas i taj donosi stostruki rod. Možda ne možemo mi ili nam nije dano ili nemamo tu milost donijeti stostruki rod, ali možemo 60-struk, možemo 30-struk, možemo ili manje od toga, ali bitno je da mi donosimo rod, da gospodar žetve vidi taj rod, raduje se tom rodu i tom plodu. Za koga mi radimo? Za koga mi rod donosimo? Komu? Za koga mi plod donosimo? Ne za sebe. Kao što ni klas ne donosi rod za sebe, nego za sijača. Evo tako i mi donositi plodove za kraljevstvo nebesko, za Božje kraljevstvo, na to smo pozvani. To je svrha, to je smisao onoga našega rasta. Jasno da se mi ostvarujemo kroz to, ali onaj konačni cilj jest donositi rod i plod za kraljevstvo nebesko. Zato ako jedno zrno donesemo, to znači ako jedan plod donesemo za kraljevstvo nebesko, blago nama. Jer u ukupnoj sumi gleda se koliko je zrnja ukupno, koliko je roda skupa. I naš taj rod bit će mali doprinos, mali dar tomu velikom zajedničkom urodu. Riječ Božja koju Bog sije u srca ljudi želi da dođe i da se oplodi, da dođe kao ostvaren plod. Riječ Božja mijenja i oblikuje čovjeka. Oblikuje njegove misli, njegove riječi. Oblikuje njegov način života. Oblikuje njegov životni put. U crkvi smo svetoga Franje. Kada je sveti Franjo bio na raskrižju svoga životnog puta, borio se sa sobom, tražio je odgovor kojim putom ići, što u životu činiti, koji izbor napraviti, što je ono što je ispravno za njega. I ona je jedne prigode bio u crkvi, evo kao što smo i mi danas ovdje, čitalo se evanđelje, riječ Božja, u kojoj Isus govori onomu mladiću: ako želiš biti savršen, idi prodaj sve što imaš, podijeli siromasima i onda dođi i hajde za mnom. I kada je sveti Franjo čuo te riječi, skočio je od radosti. To je ono što sam trebao. To je ono što sam tražio. To je odgovor na ona moja pitanja koja sam imao, a odgovor mi nitko nije znao dati. I onda je napravio korak, onda je donio odluku, onda je svoj život usmjerio u jednom sasvim drugom smjeru nego što su svi očekivali oko njega. Počeli su ga smetati, počeli su ga odvraćati od toga puta, ali ne, on se nije dao. Pa smo govorili, evo imaš samostana, uđi u ovaj samostan, uđi u onaj, u ovu zajednicu, u onaj red. Evo ako hoćeš biti svećenik, dođi ovamo k nama, možda ćeš biti biskup, možda ćeš biti kardinal. Evo, pred tobom je sve. Sveti Franjo ništa od toga nije tražio i ništa od toga nije primao. Zašto?
A on je jednostavno njima kazao, gledajte, mene to ne zanima. Meni to važno nije. Mene to ne ostvaruje, ne ispunja. Jedino što ja želim jest živjeti evanđelje. Živjeti riječ Božju. Ne samo slušati, ne samo propovijedati, o njoj pričati, nego je živjeti. To je jedino što mene zanima i jedino što želim činiti u ovom svijetu. I ostavio je nama fratrima u svom pravilu, u svojoj oporuci upravo to što je njemu bilo važno. Pravilo i život manje braće jest živjeti evanđelje. Pretvoriti onu Božju riječ u svoj život, da nas Božja riječ oblikuje, mijenja, da nas Božja riječ usmjerava. I zato se svetoga Franju naziva drugi Krist, jer nitko kao on nije tako snažno, radikalno, vjerno, doslovno živio riječ Božju. Drugi su pokušavali, ali nitko u toj mjeri to nije ostvario. Mi se zovemo kršćani. Zašto se zovemo kršćani? Ne samo zato što smo kršteni. U hrvatskom jeziku kad kažemo kršćanin, onda netko je kršten. U drugim jezicima, kao što je u njemačkom, Christ znači kršćanin. Ili u engleskom ili u talijanskom, kršćanin znači biti Kristov. I upravo po čemu smo mi to Kristovi? Ako slušamo, ako primamo, ako živimo ono što nam je Isus rekao i ono što od nas traži. Ako ne želimo živjeti Kristove riječi, onda se ne trebamo ni zvati kršćani. Ako ne želimo i ne nastojimo živjeti po Isusovim riječima, onda ne trebamo ni biti njegovi. Tko prihvaća Krista, prihvaća njegovu riječ. Tko prihvaća njegovu riječ, taj donosi i plod. Možda ne stostruk, ali donosi barem onaj mali plod, onu malu kap, mali doprinos za njegovo kraljestvo, mali doprinos za Božju slavu. Pa evo, tko ima uši, neka čuje, tko ima razum, nek shvati, tko ima volju, neka živi. Amen, hvaljen Isuse Marija.